kako strateški promišljaju najveće svjetske kompanije, kako smanjuju rizik i prepoznaju tržišne trendove budućnosti. Samo za drugu stranu progovara direktor jedne njihove divizije. Slavonac iz Zagreba sa adresama u Johannesburgu na Mauriciju su i Parizu, ali sa srcem u poljudu gospodin Goran Krizmanić. Njegova najcitiranija rečenica je: korporacije su često moćnije od država. Tu stranci ne postoje. Rođen u Požegi, školan u Zagrebu, pa malo u engleskoj, od 2001. radi u Toyota grupi, a od 2016. generalni je direktor njezine automobilske divizije za afričko područje. Karijeru je počeo u servisu i montaži Končar Dizala, prešao u Korejski Daewoo Motors, a sve ostalo je samo 20 godina duga međunarodna karijera u multinacionalnoj kompaniji i firmama u njenom vlasništvu. Samo za drugu stranu otkriće nam poslovnu filozofiju korporacije. Kako Toyota upravlja ljudskim resursima i budućim prihodima sa tržišta u ekspanziji? Kako se prilagođava kupcima? I jeste li znali da osim Toyota distribuiraju i Suzuki, Peugeot, Citroen, Mitsubishi, Volkswagen i Mercedes? Gost emisije Goran Krizmanić. Gospodine Krizmaniću, dobrodošli. Hvala vam. Hvala na pozivu. Evo, u ovom kratkom uvodu smo jedino zaboravili spomenuti da ste u sve ovo još i deset godina igrali rukomet u prvoj Hrvatskoj ligi. Koliko vama traje dan? Naime, niste studirali neki dopisni fakultet, nego ovaj, strojarstvo. Kako ste uspjeli sve ugurati? E, nije bilo jednostavno, negdje 20 godina karijere iza mene, rukometne, od toga ja mislim 11 godina u prvoj Ligi, sve je to trajalo dok sam mogao gurati na dvije fronte. Nije bilo jednostavno studirati strojarstvo, završiti ga u roku i u to vrijeme baviti se ozbiljno, poluprofesionalno rukometom. To je nekako bilo posebno vrijeme, ali moj dan je i onda, pa i danas traje 12 sati, radni dan. Tako da, na neki način, kad voliš ono što radiš, onda to sve skupa postane jednostavno i dan ti na kraju bude i kratak. Vi ste ovaj, ona golmanska generacija proslavljenog Vladimira Šole. Mi smo se sretali kroz karijeru dugo godina, družili se zajedno, veliki smo prijatelji, ali on je želio baviti se rukometom profesionalno, kasnije otišao u Njemačku, Francusku i sve skupa, a ja sam nekako svojom odlukom odlučio gurat na dvije fronte i fakultet, kasnije i posao i rukomet, i u jednom času kad sam došao na taj nivo posla da se više nije moglo igrati rukomet na tom nivou, tako sam i prestao. Kažu danas milenijal si kao pa ne možeš studirati i baviti se još nečim drugim. Ovo, šta, niste izlazili, nisu vas zanimale žene ili... Pa sigurno je podržaja bilo puno manje nego danas. Danas je ta digitalni svijet kao takav preuzeo dominaciju onog čim se čovjek može baviti. Nama je u to vrijeme možda i falilo sadržaja, tako da smo bili željni svega što se dešava. A nekom, kaže mojom odlukom ja sam na, na te dvije fronte pokušavao uh, funkcionirati i naravno živjeti sve to uh, Ono što ljude, međutim, više uvijek zanima je kako se napreduje u korporacijama. Je li to suluda upornost ili kažu sreća da se nađete u pravo vrijeme na pravom mjestu ili postoji ono treće, a to je da korporacije zaista znaju upravljati talentima i svojim ljudskim resursima. Pa to je vjerojatno kombinacija faktora. Ovo sve što ste rekli, ja vjerujem da je točno. Ja mislim da je to kombinacija faktora. S jedne strane, ovaj, važna je sposobnost, odnosno prilagođenost funkcioniranju korporacije, razumijevanja principa na kojima ona počiva. Ostvarivanje rezultata je isto tako jako važno. Mislim da je socijalna komponenta možda i važnija nego kompetencija, što znači prilagoditi se okruženju, situaciji, poneki put i geografskom okruženju, znači novoj zemlji, novim suradnicima, novim ljudima, novom tržištu. I na neki način ja mislim da je svaka korporacija ima iste principe po kojima uspjeva ili ne uspjeva. U konačnici ja dijelim korporacije na uspješne i neuspješne, ne na internacionalne, multinacionalne ili lokalne s te strane. Ja sam imao tu sreću da sam kroz, kroz svoj, svoj put u, u Toyota korporaciji prošao dosta toga. Ovo je sad peta zemlja u kojoj radim i sve skupa ali sam imao prilike da sam prepoznat kroz selekciju i kroz razvoj, tako da sam e, kroz vrijeme svog rada između ostalog e, bio i školovan, prepoznat kao neki budući lider, pa sam proveo nešto vremena i u Cambridgeu, i u Singapuru, i u Tokiju i uh, u znači, Švicarskoj. korporacije brinu zapravo o svojim ljudima. Možete možda usporediti, imate sad iskustvo iz Toyota, imate iz Končar uh, dizela, recimo njihova kadrovska i ovdje drugo, HR. Drug, drugo je to vrijeme bilo, iako ja sam ja neizmjerno zahvalan jer vjerojatno je menadžment u to vrijeme, to je bilo ratno vrijeme, Končar Dizala isto tako prepoznao neku upravljačku sposobnost s moje strane, pa sam relativno rano i mlad dospio u menadžment te kompanije kojim je kasnije ustvari lansirao vjerojatno tu gdje sam danas. Dobro vi ste nakon ovaj, Hrvatske i što je osnovna Toyota Hrvatska bili na njenom čelu onda ste prošli, prešli u Toyota Adriju dakle u, u Ljubljani kako su vas onda u Toyota uspjeli nagovoriti da iz jedne Ljubljane koja je relativno blizu Zagrebu odete u Afriku ili Mauriciju? Ja sam imao tu sreću da sam na neki način bio u fazi osnivanja prvi direktor Toyota u Hrvatskoj. Na neki način postavio zajedno sa svojim timom i brand i prodajnu mrežu i sve skupa i mislim da smo to jako uspješno radili sedam godina. Nakon toga pet godina Ljubljane i pozicije generalnog direktora za, za, za šest zemalja bivce, bivše države, koje je isto tako bilo zanimljivo, dinamično, iako ne u pretjerano lako vrijeme. To je bilo vrijeme nakon Liman šoka, kad je ekonomija praktično svugdje u svijetu bila na klimavim nogama. Nakon pet godina Ljubljane, Japanci su došli i rekli mi imamo za tebe ideju, mi bi željeli da ti odeš u Afriku. Afrika je ogromno tržište s bogatim potencijalom, fali nam resursa, fali nam ljudi koji će raditi, biti drivers of change. Rekli su, odi dva puta tamo, vidi što se dešava, nakon toga ćeš donijeti odluku i sve skupa. Ja sam upravo to napravio, otišao dva puta i u Hanesburg, pogledao kakva je situacija, shvatio sam da je to tržište visokog potencijala i sve skupa i na neki način smo se možda tri, četiri mjeseca kasnije dogovorili. Ono što mislim da je možda važno, da je to neki važan moment za biti ili postati globalni igrač. Zato što mi se čini u to vrijeme i komentare koje sam ovdje dobio, pa i dan danas dobijam da bi puno ljudi u toj varijanti okljevalo ili bi reklo to meni ne treba, kuda, zašto, kako i sve skupa. Daleko skopa. je ta Južna Afrika. Tako je, daleko je. Međutim, u jednom času ja mislim danas iz današnje perspektive, jer se to sve dešavalo prije devet godina, da sam u stvari na neki način time postao globalni menadžer i na neki način vrata svijeta su se otvorila upravo tim prelaskom iz Ljubljane u Afriku. U, u Afriku. Dobro, a onda vas bacuje na nekako selo Mauritius. Da, to je isto zanimljiva stvar zato što sam ja nakon prvog perioda provedenog u Južnoj Africi dobio zahtjev da odem na Mauritius. Mi smo tamo imali jednu kompaniju koja je bila 50% posto u vlasništvu Toyota i koja nije dobro funkcionirala a u to vrijeme kompanija Toyota je imala strategiju da u puno zemalja napravi partnerstvo sa lokalnim vlasnicima sve to skupa u sklopu stra strategije da integrira distribuciju u, u africi to isto napravlja prije 20 godina u europi i s te strane je uspjeh takvih kompanija bio jako važan Na, ja sam otišao tamo sa svojom tad već zrelošću, iskustvom sa, sa, sa većeg tržišta i sve skupa. I u tri godine doveo to u red. U isto vrijeme sam radio i dva globalna projekta koji su na neki način kasnije lancirani u Africi, tako da u stvari je to bilo dosta dinamično. Iskustvo koje sam tamo stekao nikad ne bi mogao zamisliti. To je jedna silno multikulturalna zemlja koja funkcionira po neobičnim principima, ali po meni jako uspješnim. To je neki mali Singapur Indijskog oceana i s te strane iskustva koje danas nosim, čak i kredibilitet, moj životopis koji nosi šta sam sve tamo napravio, u stvari puno pomaže dalje. Tako da ja mislim da je, da je malo, ja bih rekao možda krivo tumačenje da, da je to malo tržište i, i, i nebitno. Dobro, kako se ljudi prilagođavaju dođete iz jedne potpuno druge sredine i iz drugog korporativnog miljea kulture? na Mauricius i odjedanput se sukobite sa nečim što tamo postoji, što možda nije kompatibilno sa svim ostalim? Pa ono što je bilo dobro i to je bio jedan od razloga zašto je moj prvi mandat bio na Mauricijusu, to je bilo zato što je tržište vrlo slično Europskom. Naime, to je tržište koje je uglavnom privatnih kupaca, nešto malo korporativni, za razliku od Afrike gdje je jako puno država koje kupuju automobile, tako da je to bilo tržište koje je slično nama. Ja mislim da sam s te strane relativno lako mogao donijeti vrijednost iz iskustva koje sam imao iz Hrvatske i iz, iz Toyota Adria regije i na neki način se to i pokazalo jer smo mi u stvari povećali i prodaju i tržni udio, bili apsolutni lideri na tržištu, poduplali profitabilnost i na neki način ostvarili i odnose koje smo tamo u to vrijeme s kojima smo imali problema na sasvim drugom nivou. Ono što je druga stvar što je jako dobro je u stvari radeći sa, sa, sa lokalnim partnerima ovaj, koji su hindusi. Uh, hindusi su 50% tržišta tamo zajedno s francuzima, englezima, kinezima, kreolima i tako dalje, sam u stvari naučio tu kulturu i Danas je možda neobično reći, ali, ali moje iskustvo i danas u Toyota je smatrano kao netko ko može raditi sa tim narodom vrlo uspješno jer smo ostali ne samo ovaj, poslovni partneri, nego i veliki prijatelji dan danas. Tako da u biti ovaj, to je jedna specifična i veliki narod indici, ali jako zanimljivo je za raditi s njima. Ne jednostavno, neki kažu možda najteže na svijetu raditi s njima, ali jako zanimljivo. U svakom slučaju i kad te oni znaju, tad ti se otvaraju sva rata. Afrika je najperspektivnije svjetsko tržište budućnosti. Kažu zato što kreće sa vrlo niske razine. Dakle, tu je eksponencijalni rast, se očekuje. I zbog toga je Toyota to prepoznala i kupila zapravo jednu kompaniju koja baš na prvi pogled i nije autokompanija. CFAO ili CFAO je kompanija koja je stara... Sad, ove sljedeće godine će slaviti 170 godina. To je kompanija koja je osnovana u Francuskoj sa idejom i namjerom da distribuira razne proizvode u Afriku. U to vrijeme u zapadnu Afriku koja je uglavnom frankofona i njihove bivše kolonije i sve skupa. I tada naravno nije bilo automobila, razne vrste roba su se tamo ovaj, ovaj, prodavale i distribuirale. Kroz vrijeme, naravno, ovaj, ta kompanija je postala dominantno automobilska ali je u biti zastupala razne vrste brendova s obzirom da je bila neutralna u odnosu na vlasništvo vlasnik je bio pino jedan od dva a, francuska milijardera tako da je u 2012. Toyota kupila tu kompaniju s idejom da konsolid, konsolidira distribuciju Toyota u Africi, ali isto tako i da iz, iz distribucije ostalih marki kao takvo nauči šta se može naučiti iz toga, a i pomogne. Kad je Toyota kupila kompaniju, neke marke su odustale, a neke nove su došle. Naprimjer, Volkswagen i Mercedes su se pridružili našoj distribucijskoj mreži i rekli hajte vi to radite za nas, vi to znate bolje, vi znate Afriku i na neki način. Tako da... Pa dobro, nisu li oni konkurencija? Naime, Toyota kupi kompaniju e, koja je njena, u njenom na. vlasništu, a distribuira osim Toyota i Mercedes i Volkswagen i Ford i još neka druga vozila. Naša, naša, naši principi što se tiče toga su poprilično jasno definirani, e, uspješno surađujemo sa svim proizvođačima, e, objekti su kao takvi odvojeni, menadžment je odvojen i s te strane u principu stvari funkcioniraju po principu konkurentnosti, ali isto tako po principu integracije, svega onog što se može integrirati, logistike, a lokacija skladištenje i svega onog ostalog što se može ovaj, konsolidirati prodajni dio je potpuno odvojen kao takav. Toyota ima dugo, dugogodišnju iskustvo. Toyota drži otprilike, prilike skoro 50% tržnog udjela u Africi. I s te strane kao takva ne postoji ona direktna konkurencija kao, kao što je mi možda vidimo u Europi. Tako da je, principi su nešto drugačiji. Afrika danas ima milijardu i 200 tisuća stanovnika. Za 30 godina procjena da će imati dvije milijarde stanovnika. Ti ljudi moraju jesti, moraju se kretati i sve skupa. Tako da mi između ostalog nudimo i kompletan kamionski, autobusni program, motore, proizvodimo čamce za ribare u Senegalu i, i puno drugih stvari. Tako da pokrivamo taj dio. Ono što smo dobili s kompanijom CFAO, iako tu moram reći jednu stvar, da je Toyota i prije kupnje te kompanije bila uključena osim automobila u infrastrukturne projekte i energetiku, da smo sa, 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 sa akvizicijom CFAO-a kao takvi dobili i, i, i posao koji je vezan za farma industriju, znači za ljekove. Sefo je veliki distributar ljekova u zapadnoj i centralnoj Africi najveći, a prije nešto godina smo počeli proizvoditi generičke ljekove u Maroku i u Alžiru. Tako da s te strane pokrijemamo i taj segment. U, u principu naša distribucija je svugdje u Africi, a proizvodimo u te dvije zemlje. Uh, osim toga, dosta smo jaki i u FMCG-u, Fast Moving Consumer Goods. Imamo tri pivovare, proizvodimo Heineken, imamo dvije tvornice Bika, ako znate, da. ono B i C, uh, sa plastičnim proizvodima, olovkama, brijačima i svim, sve svim sve što možete... Punimo L'Oreal, uh, punimo sokove, Capri Sun u istoj toj multifunkcionalnoj tvornici. Tako da u biti bavimo se s puno toga svime onim što Afrika u, u jednom času traži. Znači, ovakva poslovna filozofija otprilike ko Samsungova, kupite Samsung ili iPhone, ali ako kupite iPhone kupili ste Samsungov zaslon koji je na iPhone. Dakle, što god kupili u Africi prihod na kraju vode u Toyota. Pa ja mislim da, smo, ja mislim, da smo mi, ja mislim da smo mi s jedne strane ovaj stvarno trenutno najozbiljniji distributer proizvoda u Africi. Dobro, koliko je to velika kompanija u brojkama? Recimo, usporedbi... šta ja znam, evo, ljudima je teško ako kažete prihod je, ne znam, par milijardi eura ili tako. Recimo, usporedbi sa bilo kojom velikom hrvatskom kompanijom. SFAO kao takav ima trenutno 22 tisuće zaposlenih. Mislim da će nam promet ove godine biti oko 6,5 milijardi eura, jer smo imali prošle godine akviziciju, kupili smo veliku... O, retail grupu u Južnoj Africi automobilsku koja prodaje čini mi se sveukupno sedamdesetak tisuća automobila iz 100 prodajnih centara koje imaju u Južnoj Africi, tako da smo tih 6.000 tisuća ljudi pridružili nama i promet koji dolazi od toga. Moja divizija koju ja vodim automobilska divizija ima oko milijardu eura prometa za ovaj dio Afrike koji ja vodim ako se ne varam, Atlantik grupa ima oko 750 milijuna. Znači dva Atlantika nešto. otprilike. Tako nešto. To je, ovaj, je ovaj obim posla koji ja radim. Naravno, puno zemalja u igri, puno zaposlenih i sve skupa, ali ono, posao je velik. A ima li onda s druge strane prostora da u Africi naprave nešto hrvatske firme? Poput ovoga, ali mislim, realno govoreći, vaša firma je došla iz Francuske i zauzela tri četvrtine Afrike. Potencijala ima za sve. Ima i za hrvatske firme ali tu mi se čini da postoji jedan ozbiljan gep između toga da li mi to stvarno iskreno želimo ili ne Potencijala ima puno. Ja sam pomagao, mislim da su sad već dvije ili tri kompanije koje su ovdje iz Hrvatske i iz naše regije, koje već rade neke poslove, neke su radile i odradile, neke rade poslove u Africi, ali čini mi se da ozbiljnije inicijative nema. Ja uvijek sebi tu kao sportaš postavljam pitanje zbog čega želimo biti svjetski prvaci u nogometu ili u rukometu, a u ekonomiji nas to ne zanima. Zašto nas, realno govoreći Afrika ne zanima. Niti kroz diplomaciju. Ja sam puno surađivo s prekrasnim ljudima koji rade u našem veleposlanstvu u pretoriji, mislim da njih ima šest ili sedam ali oni zastupaju osamnaest afričkih zemalja. Mi nismo prisutni u tim zemljama, nema nas, nema nas ni diplomatski odnosno pogotovo u onom ekonomskom dijelu diplomacije i sve to skupa, tako da mislim da potencijala ima puno. A ne treba zaboraviti da smo prije u vrijeme bivše države kao takvi puno radili u Africi. Ja dan danas sretnem u nekoliko zemalja končareve transformatore na stupovima za rasvijetu, postoje ceste koje smo gradili i, i, i tako dalje. Danas je to, čini mi se, nešto gdje imamo puno, puno za napraviti. Jedan od primjera je u Južnoj Africi. U Južnoj Africi se rade trenutno dvije velike termoelektrane, ogromni projekti, obje blizu Johannesburga. I mislim da ukupno na tim projektima radi oko 1100 ljudi iz bivše države, od čega mislim da je 700 Hrvata, uglavnom iz Đure Đakovića i iz Dalmatinskih brodogradilišta. To su ljudi koji ne rade za hrvatsku kompaniju, koji rade za strane agente koji su ih doveli. Oni rade kao individualci i ovdje se postavljaju dva pitanja. Prvo, da li mi tako olako dajemo svoje resurse? To su ljudi koji su školovani u Hrvatskoj, koji su kvalificirani u Hrvatskoj, visoko kvalificirani, mnogi od njih inženjeri, koji rade za strance oni doprinose svojim obiteljima ali to nije integrirano u hrvatsku kompaniju u hrvatski brand u hrvatski menadžment niti smo mi prepoznati kao partner te zemlje u svemu skupa znači po meni preolako na neki način dajemo svoje resurse i trošimo ih mislim da o tome nema previše retorike u hrvatskoj i da takve stvari treba mijenjati ali definitivno potencijala postoji pustimo sad na stranu državnu politiku da li smo prisutni preko veleposlanstva kako privatne kompanije ne prepoznaju potencijal naime ako postoji prilika za zaradu ako postoji tržište u razvoju šta me briga što radi država idem ja sam to je opet pitanje toga na, na neki način ono koji su naše apetiti i sve to skupa mislim da smo previše zatvoreni da smo pre, malo previše orijentirani prema lokalnome često puta prema, prema tržištu koje govori istim jezikom i sve skupa i da nedovoljno ambiciozno nastupamo prema van ja mislim da su integratori ljudi ljudi koji su već vani, koji nešto znaju, postoje prekrasni ljudi koji rade u svim tim zemljama, naši ljudi i koji su mahom individualno uspješni. Pre, preko njih, naravno, a čini mi se da opet, za razliku od sporta gdje su nam jako dobra naša prezimena koja sutra igraju za naše reprezentacije, isto tako u ekonomiji to ne koristimo dovoljno intenzivno i ne, ne, ne povezujemo sve skupa. Ono što bi bilo sjajno i nadam se da će se to desiti, da ljudi koji su otišli van, naučili vani posao i istekli znanja, ali isto tako ono što je najvažnije, stekli kontakte da se u jednom času vrate u Hrvatsku i da u stvari kroz to doprinose Hrvatskoj ekonomiji hrvatskom društvu kao tako. To je ono što ja mislim da je jako dobro. Jer otići pa dobro, van... Planirati se vi vratiti onda. Uh, vidjet ćemo. Ja još uvijek sad radim. Imam mandat u, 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 u Toyota još neko vrijeme. Ja bih se volio vratiti. Volio bih dodati neku vrijednost naravno i svojoj zemlji. Ali sažem... sad imate i priliku uzeti poticaj od 200.000 kuna kao povratnik. Ja mislim da postoje ljudi kojima to više treba nego meni. Tako da s te strane mislim da nije, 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 nije to za mene. Mislim da ako, ako mogu odgovoriti na vaše pitanje, mislim da Hrvat može daleko. Ali moje pitanje je koliko Hrvati mogu odnosno koliko mi zajedno možemo napraviti nešto, ali mislim da je to puno važnije. Hrvat pojedinačno je pokazao na svim kontinentima da je snalažljiv, agilan, pametan, sposoban i sve skupa. Ali Hrvati, kad smo na Hrpi i kad dolazimo iz Hrvatske, ja bih volio da možda vi meni kažete odgovor na to pitanje. A sad nešto potpuno drugačije. Dakle, već 3-4 godine se špekulira da ćete postati predsjednik uprave Heduka od e, potreba potreba dakle, da iz autoindustrije pređete u nogomet? Je li to zato što je u nogometu kao globalnoj industriji uvijek veći novac? Nije. Nije. E, e... Ja, dobro, to bi svi rekli nije, e, el, kao nije. plemeniti ne, ne. porivi. Dvije su stvari. Jedna stvar je e, nogomet kao industrija, a druga stvari su moji neki porivi sve skupa. Ja sam hajdukovac od malih nogu i... Iz Požege. Te... Je, je, ali to je vezano za to, zato što je moj otac je bio selektor e, mladih reprezentacija Hrvatske i Jugoslavije nogometni i provodio je dosta vremena u Splitu, tako da sam i ja zajedno s njime bio tamo. U zlatno vrijeme 70-ih Tomislava Ivića, Biće Mladinića i na neki način Hajduk je tamo tad bio izrazito dobar i odatle je došla ta neka ljubav koja je bila tu. 2016. ja sam bio u Johannesburgu, dva moja prijatelja koje ne znaju jedan drugoga su došli na istu ideju da bi bilo jako dobro da se ja uhvatim Hajduka u vrijeme kad su oni imali upravu i ja sam u to vrijeme dolazio u Hrvatsku, razgovarao s njima, nismo se dogovorili, oni nisu imali odgovore na puno mojih pitanja, ali su me kasnije molili tadašnji nadzorni odbor da pomognem u nekoj savjetodavnoj ulozi, što sam i prihvatio. Međutim, to nije funkcioniralo. Bio sam daleko, nismo imali zajedničkog jezika i ja sam relativno brzo odustao od toga jer sam shvatio da u biti ne mogu savjetovati na daljinu, odnosno da me ne slušaju. Dobro, ali ta priča se ponavlja. Tako je. Prošle godine je, odnosno ove godine je kreirano novo tijelo koje ja mislim da je puno prikladnije za ono gdje sam ja. To je neko savjetodavno tijelo, ajmo nazvat advisory board, koje je napravljeno od, od, od 12 ljudi iz, iz poduzetništva, koji kao takvi bi trebali na dugi rok pomoć kaj duku da bude bolji. To su ljudi koji vole taj klub, koji rade ozbiljne poslove u, u, u Hrvatskoj, neki i van Hrvatske i sve skupa. I ja mislim da je to možda tijelo iz kojeg će sutra Ovaj, A ne neki... li se vi prihvatili biti predsjednik uprave Hajduka? Mislim, to je upravljanje, dakle, to je čisti menadžment. No. Za sad sam zadovoljan tu gdje jesam, vidjet ćemo, vrijeme će pokazati. Mislim da sadašnja uprava radi dobro, imamo dobre odnose s njima i ja osobno s predsjednikom i, I drago mi je da Hajduk ide tamo gdje treba biti i nadam se da će to biti još i bolje. Iz cijelog razgovora sam primijetio da ste zapravo nezadovoljni sa stanjem u Hrvatskoj, odnosno sa načinom promišljanja, sa mm, načinom na koji kompanije prepoznaju ili ne prepoznaju nekakve prilike. E, što vam preostaje? Namiravate se onda angažirati u politici da bi to promijenili? Mislim da ekonomski nismo ni približno aktivni koliko bi trebali biti. Ne sviđa mi se dinamika kojom radimo. Previše smo orijentirani lokalno, interno, premalo gledamo prema van. Setup upravljanja kao takav, ja mislim da, da nije dovoljno dobar i trebamo riješiti se onih boljki koje kao takve imamo od nepotizma, korupcije, a, birokracije, povezanih interesa. Ali ja pitam na vas, zato što imate tu recimo 20 godina karijere, realno jeste se zasitili dakle, ove međunarodne karijere, ako se želite vratiti u Hrvatsku ostavno, dakle, ili hajduk ili politika. <laughs> ovog časa nemam ambicije ulaziti u politiku, u hajduku sam mislim u pravoj formi i, i nastojat pomoći sve to skupa. I, e, volio bih na neki način da postoji jasnija, glasnija retorika o nekim temama koje sam i ja ovdje spomenuo i vi ste me pitali o njima i vrlo rado bih bio član toga. A onda će vrijeme kasnije pokazati. Nadam se da će se naći prava forma i mjesto, a ja bih volio u konačnici završavati svoju karijeru u Hrvatskoj. Dobro, kad je to pravo vrijeme? Teško je sad reći, ja mislim ono je možda i već i danas imate dogovore kakve nemam ni na jednoj ni na ne, drugoj strani ne, ne. dakle nastavit ćete raditi u velikoj korporaciji eto puno vam hvala na ovoj mišljenja o korporacijama upravljanju ljudima i puno vam hvala na dolasku emisije hvala puno vama na pozivu. evo čuli ste ovo nije bila priča o jednoj relativno uspješnoj međunarodnoj karijeri nego o odlučnosti prepoznavanju tržišnih prilika i strateškom upravljanju koliko je vjerovatno da državna politika i javni sektor počnu promišljati na način kako to čine uspješne svjetske korporacije, to procijenite sami. Ljudi poput našeg današnjeg gosta medijima su manje zanimljivi od kontroverznih izjava čelnika jedinica lokalne samouprave. Poštovani gledatelji, hvala na pažnji i doviđenje.